Hvaljen Isus i Marija, dobri vjernici. Kratko razmatranje Evanđelja dana. Iz Evanđelja po Mateju, 11. poglavlje, od 28. do 30. retka. Dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe. Učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jara mi je moj sladak i breme moje lako. Teret života. Spokojnoj duši, duši koja se do kraja odlučila, ni jedan teret nije odviše težak. Što više, ništa joj nije teret ako je za one za koje se odlučila. Ona će se do kraja istrošiti, a da to gotovo i neće primijetiti. Isus nam ne pripovijeda bajke, ne obećava lagodan život, ni uz jednu njegovu riječ ne pristaje lako ćemo. Ali Isus nikoga ne upućuje na brisano polje, nikome ne nalaže besmislen zadatak, nikoga izdaleka ne provjerava je li postupio onako kako mu je rečeno. Njegov nam je jaram sladak, jer je On uz nas ujarmljen, njegovo breme lako, jer ga On nosi s nama. Isusov teret ne krade nam život. On nas usmjeruje u život. Pa i kada nam se čini da smo napušteni, prepušteni sebi samima, On ide s nama. Žegu dana i studen noći u svemu dijeli s nama. U Božjem svijetu svi smo pozvani nositi terete jednih drugih. Teret života na različite načine sve dopada. Ponesemo li teret drugoga, promijenili smo nekomu život. Čak promijenili smo povijest, a promijenili smo život i sebi samima, s ljubavlju. Riječ Gospodnja. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se njemu. Najvjernija odvjetnice, na braniku stoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.